vjenčanje i snova. Zamišljam ga na nekoj livadi s pogledom na more i onako neka kolčija sa strane, tek tako da stoji ono bez konja. On će i onako biti upregnut nakon vjenčanja. Kako god vjenčanje želimo, možemo ga imati jer novi trend angažiranja stručnjaka za organizaciju vjenčanja polako ulazi u Hrvatsku na mala vrata. Iako takve stručnjake još uvijek najviše koriste stranci i Hrvati iz inozemstva koji dolaze na našu obalu i usput se ožene, uskoro možemo očekivati sve više domaćih svadbi na otvorenom, a najviše na otocima koji su najpoželjnije destinacije za sudbonosno, da. Dobro. Jedna splitska organizatorica vjenčanja Maja Jurić kaže da organizatori nude kompletnu pomoć od A do Ž. Od pomoći pri biranju vjenčanice, cateringa, cvijeća, naravno i prostora u kojem će se vjenčati i prostora gdje će biti održana večera, fotografa, DJ-a, benda, znači sve što mladenka može zamisliti, to mladenka dobije. Naravno sada kako ide vrijeme dalje, to se radi i o kočijama i specijalnim vintage automobilima, violinama, saksofonima. Evo, opa. Zar smo toliko ljeni da ni vlastitu svadbu više ne možemo organizirati? Hrvati još nemaju toliko razvijen taj osjećaj jer obično na to još uvijek rade naše mame, bake, tetke, strine, rodice. One sve pomažu, one sve koordiniraju, pa dok se naše Hrvatice ne odluče rasteretiti svoje obitelji, svoje bliže prijatelje, još uvijek nije tolika potraga za samim organizatorom vjenčanja. Mislim da bi meni ona platila samo da šutim, ja sam totalni kontrol freak, da bi to bilo prestrašno. Ne bi bilo dobro. Ono, dala bi otkaz ko... Okay, Mark, I can't do it like this! This is my wedding! Where my fiancé can go to the bathroom anytime he wants! You're done. Kad je Phoebe dala otkaz Moniki, jel da? Dobro, okej, okay, za sve koji imaju života cijena? Ovisi o broju ljudi i financijskoj moći mladenaca. Ponude se rade u skladu s raspoloživim budžetom, ali za tuto kompleto cijena je od 13.000 eura na gore, a najbolje će proći oni koji se odluče na last minute ponudu i ako točno znaju što žele, platit će od 500 do 2.000 eura. Zanimljiv uzlazni trend je i angažiranje matičara koji košta 1.500 kuna, a za vječne uspomene tu su Polaroid slike i GoPro dronovi. Polaroid slike imate na svakom stolu, Polaroid aparat koji direktno odmah izbacuje sliku. Svi gosti mogu uzeti za uspomenu neku sliku koju slikaju, ostaviti mladencima. Što se tiče GoPro drona, dakle oni na mali helikopterić stave nekoliko kamera i cijelo vrijeme kruže u stvari oko vaših svatova. Znači gore, dole, lijevo, desno. I bam glavu. Suma sumarum, čekaj, 13.000 eura, to je cifra. Ali sve dobiješ. Pa znam, a to je stvarno ono... A ako nemamo vremena za pripremu vjenčanja, ako ne znamo što želimo ili ako smo jednostavno ljeni, organizatori vjenčanja napravit će sve umjesto nas i za prihvatljivu cijenu možemo imati i vjenčanje i snova uz more, pa čak i uz gale bobe.